Pozdrav, ja sam novi inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo BMW X1 S-Drive sa ručnim mjenjačem iz 2017. godine sa pređenih 108.000 km. Vozilo nam dolazi sa 1.6 dizelskim motorom snage 85 kW. Vozilo je kupljeno u Hrvatskoj, prvi je vlasnik, a od oštećenja karoserijskih ima par sitnih manjih oštećenja. Primjerice, ovako nešto sitno malo. Na lijevim stražnjim vratima, na stražnjem braniku, ovako nešto sitno. I uočio sam jedno manje udubljenje, ako vidite, ovako na stražnjim desnim vratima. Sve ostalo je ok. Tu sam i još na aluminijskim felgama isto tako uočio. Od opreme bih istaknuo prednje svjetlo za maglu, prednje parkirne senzore. Imamo na prednjoj šajbi kameru za praćenje prometa, odnosno line assist, aluminijski set felgi i sa stražnje strane imamo stražnje parkirne senzore i stražnja parkirna kamera. Vozilo smo provjerili uređajem za debljinu laka, sve do nekakvih 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. G-Pack, klasični kod X jedinice. Stražnja klupa, kožnoj izvedbi, očuvana. Imamo ovdje Isofix i ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera. Ovdje sjedišta su podesiva po visini, isto tako su sjedišta očuvana. A na vozačnim vratima 4 elektronska podizača stakala i elektronsko podešavanje i sklapanje retrovizora. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, kao što sam rekao, ručni mjenjač sa 6 brzina. Keyless je, znači ključ slobodne ruke, ključ može slobodno biti u džepu. Vozilo uredno radi, uredno se ponaša na cesti. Ovdje imamo i navigacijski sustav. Sad ću vam i pokazati rekvers kameru, znači prednji stražni parkirni senzori i ova kamera. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nekakvih grešaka, tako da vozilo je stvarno uredno i bit će dostupno danas na Neostar stranici. Za njega zatražite probnu vožnju, gdje će biti prisutan Neo Inspektor sa vama, pa prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostar jamstvo i auto moguće financirati putem leasinga. Javite se probnu vožnju pa se vidimo.